Cijenjeni gosti, izaslanici, gospodine državni tajniče, dame i gospodo, obitelji palih hrvatskih vitezova, branitelja, sretan dan općine. Na današnji dan, važan, velik i istovremeno i nesretan dan u povijesti ovog grada, trenutak je, ma ne samo na ovaj dan, ali posebno na ovaj dan, da se nekih stvari sjetimo, ne samo da ne bismo zaboravili, nego da bismo bili bogatiji. Ja sam dijete Zagreba i moj zavičaj ima svoje limite i ograničenja, vizuelne, senzorne, duhovne, to je Zagreb, to je okolica Zagreba, to je uglavnom otok Krk i dio Kvarnera, s kojeg danas dolaze vaši gosti iz bratske općine. Mama, mater mi je iz tih krajeva i tamo sam proveo velik dio djetinjstva i mladosti i to je srednja Dalmacija, Zagora, surov, poseban hrvatski kraj, svog kalibra i svojih dimenzija. Ja za Nuštar do 1991. godine nisam čuo, ne samo ja, nije čuo nitko od mojih prijatelja, nitko od mojih znanaca, nitko od mojih kolega sa studija i čuli smo prvi puta za Nuštar u okolnostima za koje vjerojatno nikada ne bismo željeli da smo čuli. Kao što ni vi, Nuštarci, ne bi se željeli da se baš po tome pročujete. Bio rat, bio napad na Hrvatsku, agresija, divljačka, čak i kukavička, s obzirom da je to oružje koje je Hrvatska kupovala, među ostalim, pa i malo više od ostalih. Međutim, Nuštar je te 1991. godine, u 10. mjesecu, kada su neprijatelji upali u Nuštar i bili izbačeni iz njega, branilo 300-tinjak ljudi. Od početka ove ceremonije svečane sjednice, ili bolje rečeno od početka polaganja vijenaca prije sat i pol vremena, pa do sada u Ukrajini je vjerojatno poginulo 200-300 ljudi. Tih 300 ljudi u Nuštru tada, u listopadu, početkom listopada 1991. godine, je i puno, a opet jako malo. I već 5 godina ponavljam i neću se dosaditi da je Hrvatsku obranilo, ali stvarno obranilo, malo dobrih ljudi. Mali je broj to bio ljudi. Kasnije u bitkama i u oslobođenju sudjelovalo je više ljudi, ali na samom početku to je bila naprosto zadaća koju su sami sebi zadali oni najhrabriji. Krajem 10. mjeseca, koji tjedan kasnije od današnjeg datuma, tadašnji načelnik glavnog stožera Anton Tus pozvao je preko radija 101 u Zagrebu, a to je vrijeme prije širokopojasnog i bilo kakvog interneta i bilo kakvih društvenih mreža, kada se gledalo nekoliko programa televizije i slušalo nekoliko radijskih kanala, a u Zagrebu, gradu od i tada skoro milijon stanovnika, radio 101, omladinski radio itekako.